programa. Jer čeka na život baš što se tu može, ma nije to lagano, znamo. Ali jednom se preskoči preko te kože, a dalje već ide i samo. S ispita na ispit, sa smjene na smjenu, progurati ćeš malo sreće spretno. Ne pijemo jedino kiselu vodu, jer dost nam je tih minerala. S ispita na ispit, sa smjene na smjenu, progurati ćeš malo sreće spretno. Godinica koja